Nizali su obrade, uveseljavali publiku i onda nestali sa scene. Iza njihova pjevača Gugija težak je životni period, no nakon njegova ozdravljenja vatrogasci se vraćaju na scenu. Tu smo mi cijelo vrijeme, međutim evo, u zadnjih 10 godina, prije 10 godina ti je mene, napali su me ti morski plodovi, malo sam onaj imao rak i to, pa smo malo uz 10 operacija, ne znam tih stvari, pa smo malo slabije svirali, ali sad smo se evo izdigli ponovo, možemo napraviti 50 sklekova i idemo dalje. Ima nas starih, kvezavih, ćelavih, ide nam. Njihova prva pjesma snimljena je 1991. godine i to sasvim slučajno. Tadašnji član benda snimio ju je tijekom pauze od snimanja. On je uglavnom radio u studiju kod Senada od Bosne i sad u nekoj pauzi dok su čekali za snimanje su iz Zeke Peke napravili pjesmu Vatrogasca Mirka. Jel? I to je bila u biti najpreslušanija pjesma onda među muzičarima, jel? Je. I tako je u biti krenulo i onda je krenulo. Svoj povratak najavljuju s čak dvije nove pjesme. Singl naziva Krava, zapravo je obrada hita Billy Idola. Dečki ističu da je inspirirana istinitim događajem, to jest prema aktualnoj situaciji u Hrvatskoj. Druga je pak ljubavne tematike. Parodija na hit Bore Čorbe, Volim žene. Mi smo mladići iz 41. Jel? Koje su ti? Tu negdje, pa onda mi smo odhranjeni na toj muzici. Pa onda uglavnom po tom principu smo i odabrali te pjesme. A tu smo probali na Volim žene spojiti malo i Dalmaciju i Zagorje i probali to ukomponirati u Veselicu. Veselje im je emisija i žele oduševiti smijehom, lošom i dobrom glazbom i još boljom zezancijom. Odluku o tome koju će pjesmu obraditi prilično je jednostavno donijeti. Uglavnom mi obrađujemo pjesme koje su u samom vrhu. Znači nemaj, odeš, 100 milijuna pogleda, ta je dobra. I idemo. Za najveća inspiracija za pjesme im je Severina. Očarani pjevačicom prije 4 godine snimili su i spot za parodiju Uno Momento. Za razliku od skupocjene Severinine produkcije, njihov je spot koštao cijelih 25 kuna. Ona je najbolja na ovim prostorima i uglavnom volimo ju. Njihove šaljive obrade drugi glazbenici većinom su dobro primili, no priznaju, bilo je izuzetaka. Sa nekim muzičarima smo možda nekad imali problema, ali mislim što si u tome da mi uglavnom ugrađujemo pjesme od vrha. Ako hoćeš da je bejs, da je bejs, da je bejs. Dosad su snimili čak 13 studijskih albuma i 2 kompilacijska, a pjevati parodije, kažu, uvijek im je bilo zadovoljstvo. Ljudi su to prepoznali, prihvatili i onda kad krene, samo furaj. Na svojim nastupima uvijek oduševe publiku, pa smo sigurni da će tako biti 10. studenog u jednom novozagrebačkom klubu.